Iz kronika središnje Hrvatske izdvajamo. Proglašena elementarna nepogoda od poplava i klizišta na području Sisačko-moslavačke županije. U Bjelovaru zaposleno 77 žena putem programa Zaželi. Najveći porast zaposlenosti u Krapinsko-zagorskoj županiji. Počela dugo očekivana gradnja dječjeg vrtića u općini Kriš. Grad Petrinja je raspisao javni poziv za predlaganje kandidata za članove Savjeta mladih grada Petrinje i njihove zamjenike za mandatno razdoblje od 2018. do 2021. Savjet mladih savjetodavno je tijelo Gradskog vijeća grada Petrinje koje se osniva radi promicanja i zagovaranja prava, potreba i interesa mladih na lokalnoj razini. Savjet mladih broji 9 članova, uključujući predsjednika i zamjenika predsjednika. U Savjet mladih mogu biti birane osobe s prebivalištem ili boravištem na području grada Petrinje, koje u trenutku podnošenja kandidature za članstvo u Savjetu mladih imaju od 15 do 30 godina. Prijedlozi kandidata za članove Savjeta mladih i njihove zamjenike podnose se u pisanom obliku i dostavljaju na adresu grada Petrinje, a rok je 19. travnja. Jasenovačko područje polako se vraća u normalu od poplava koje su mu ozbiljno prijetile. Od kada je vodostaj Save počeo rapidno rasti prije 15 dana, kada su poplave i počele prijetiti naseljima na području te općine, u Jasenovac je odmah bila upućena i Hrvatska vojska. Upravo su njeni pripadnici imali jednu od ključnih uloga u obrani Jasenovca od poplava te gradnji i dogradnji zečjih nasipa. Sada, kada se situacija stabilizirala i kada je vodostaj u opadanju, i vojska se povukla. Tu smo 7 dana proveli, pa bilo je naporno, radilo se. Pa lijepo u stvari, što smo ljudima mogli pomoći. Od tovaranja vreća, mi smo bili na dijelu gdje se slagalo nasipi. Prvo bih rekao znači, da je ovdje bilo angažirano preko nekoliko stotina vojnika. Za sada, znači, danas na licu mjesta, ovdje što je pred vama, imamo 128 koji se povlače. Mi smo neki dan vratili 100 i nešto ljudi koji su bili sastavnica ovog dijela koji je bio ovdje, a prije toga je bila isto tako grupa od 250, odnosno 280 ljudi koja je u više navrata, kak se zove, bila intervenirala na nekoliko lokacija uzduž ovog jesenovačkog područja. Prije svega pričamo o Mlaci, gdje smo imali stalno 37 ljudi i naravno na ostalim kritičnim mjestima gdje su ljudi bili u pripravnosti sa onom tehnikom koja je sad ovdje iza nas da pomognemo ukoliko ustreba. Kako bi zahvalili svima, ali prije svega Hrvatskoj vojsci, na svemu što su posljednjih 10 dana napravili na jesenovačkom području kako bi ga spasili od većih poplava, u središtu općine održan je ispraćaj posljednjeg velikog kontingenta Hrvatske vojske. Cijelo područje općine Jasenovac, koji znači ima 10 naselja od Trebeža do Mlake i preko Save još 3 naselja, evo može na neki način odahnuti jer, kao što ste rekli, jedna sinergija na čelu sa Hrvatskom vojskom dovela je do toga da su vojnici svojom požrtvovnošću od tovarenja vreća do tehnike, znači svaka ruka je pomogla da se obrani cjelokupno područje općine Jasenovac. Bilo je izuzetno naporno i teško obraniti ovo područje. Oni su napravili nemoguće i evo nijedno selo, ostala su sva sela ovakva kakva jesu i zato namjerno ne kažem da je poplava jer smo se mi svi zajedno obranili od poplave i od velike katastrofe. Jasenovac je tako zahvaljujući sinergiji svih odgovornih službi, od Hrvatskih voda, Hrvatske gorske službe zaštite i spašavanja, vatrogasaca, policije, mještana i lokalne samouprave do Hrvatske vojske i ovaj put uspio pobijediti moćnog neprijatelja, vodu. Uslijed obilnih padalina i topljenja većih količina snijega u posljednje vrijeme došlo je do povećanja vodostaja u vodotocima i izljevanja Kupe, Save, Une, Struga i Trebeža, te retencije Mokro polje, kao i vode iz oborinskih kanala i potoka. Zbog toga su poplavljeni dijelovi općine Lekenik, odnosno naselja Letovanić, Stari Brod, Žažina i Brkiševina, te dijelovi općine Jasenovac. Riječ je o naseljima Jasenovac, Suštica, Trebež, Bukovica, Puska, Krapje, Drenov Bok, Višnjica, Tanac, Košutarica i Mlaka. Tu su i dijelovi grada Petrinje te grada Hrvatske Kostajnice, a došlo je i do odrona zemljišta na području grada Petrinje. Stoga je na osnovu prijedloga Županijskog povjerenstva za procjenu štete od elementarnih nepogoda
Župan Sisačko-moslavačke županije proglasio elementarnu nepogodu. Kao što znate, za Hrvatsku Kostajnicu smo proglasili stanje velike nesreće za područje klizišta i s te strane sve druge aktivnosti su u tijeku. Odlukom o proglašenju elementarne nepogode se obvezuju gradska i općinska povjerenstva za procjenu šteta da odmah ili u najkraćem mogućem roku izrade izvješća s procjenom štete. Ja vjerujem da ćemo i dobar dio sredstava kao i 2014. dobiti iz Fonda solidarnosti iz europskih fondova. Gradska i općinska povjerenstva za procjenu šteta izvješća trebaju dostaviti i županijskom povjerenstvu koje će ga potom dostaviti državnom. Novska je jedan od gradova u kojem je 2009. godine tadašnjom reorganizacijom ukinut općinski sud. S obzirom da je pred vratima novi zakon o područjima i sjedištima sudova u Republici Hrvatskoj, vijećnicu Marijanu Mitrović zanimalo je hoće li Novska ponovno dobiti sud. Zanima me ima li kakve inicijative od strane grada da se na neki način ponovno ovdje oformi općinski sud sa stalnom ispostavom. Gradonačelnik Marin Piletić istaknuo je kako je u Novskoj ostala gruntovnica, dok se na rasprave moralo ići u Kutinu. No Piletić je dodao da novi zakon o područjima i sjedištima sudova u Republici Hrvatskoj opet donosi promjene koje će biti povoljne za Novsku. S obzirom da dolazi i predložena je već izmjena zakona koji je prošao prvo čitanje, prijedlog je da se vrati općinski sud u Kutini i da se ponovno vrati stalna služba suda ovdje u Novskoj kao što je bila i do 2009. godine. Novska je posljednjih godina ostala bez još jednog važnog subjekta za građane. Riječ je o pogonu HEP-a u Novskoj koji je premješten u Lipik. Nažalost, to je prošlo nekako ispod medijskog radara. Brojni građani se pitaju i nezadovoljni su s obzirom da je HEP pogon imao 12 ljudi zaposlenih. Sad je ostao tek samo na dva koji su dežurni. Tražili smo ovoga da HEP uprava dostavi pisanu korespondenciju gdje bi nas jasno gdje bi bili jasno navedeni razlozi zašto se to dogodilo. Neka neko dođe od članova HEP-a ili iz HEP-a ovdje gradskim vijećnicima i stanovnicima grada Novske kazat zašto su to napravili. Koji su razlozi? Mi nekakve službene pisane korespondencije između HEP-a nemamo, s obzirom da smo razgovarali sa predstavnicima Ministarstva gospodarstva koji su zapravo osnivač i upravljačko tijelo HEP-a, gdje su nam davane određene garancije. Gradonačelnik Piletić je dodao kako se iz primjera suda vidi da se uočene greške ispravljaju, te da će se kroz neko vrijeme zasigurno ispraviti i odluka o preseljenju novljanskog pogona HEP-a u Lipik. Velike oslikane pisanice na Sisačkom korzu postavljene su prvi put prošle godine, a kako su Sišćani prepoznali trud najmlađih sugrađana, nije bilo razloga da pisanice ne ukrase korzo i uoči ovogodišnjeg Uskrsa. Posebno me razveselilo što su zapravo djeca sama iz škole i vrtića pitali već prije mjesec dana, a kad ćemo pisanice opet bojati? Jako su ponosni na to. Vidim da svaka obitelj ima svog favorita, svi se slikaju naravno pored svojeg jajeta. Vidljiva je kreativnost, vidljivo je natjecanje, što je sve dobro, ali evo zaista prekrasan, jedinstven i unikatan ukras na našoj sisačkoj šetnici. Među brojnim pisanicama trebalo je izabrati najljepše, iako svaka zaslužuje taj naslov. Ove godine prvo nagrađenu pisanicu izradili su u osnovnoj školi Komarevo, a slijede ih učenici sisačkih škola Braća Ribar i Viktorovac. Pobjednička pisanica iz Komareva oslikana je prepoznatljivim motivom, koji je u svojim radovima često promicao njihov sumještanin, kipar i grafičar Ivan Antolčić. Antolčić nam je često zadnjih dana i godina, sad sam tek počela raditi pa sad sam se ja malo usmirila na Antolčića, ali on je stvarno izuzetan umjetnik i vrlo lako iz njega uzimamo, motiviramo se za sve što radimo. Tako smo sad obilježili i Uskrs s njime. Učenici i njihovi nastavnici već se spremaju za novi izazov. Dobro je da se ekipa mijenja, neki su se malo umorili, neki se već nabrijavaju, kažu da će pobijediti na kuglicama, kao dobili ste nas na uskršnjim jajima, ali mi ćemo dobiti vas na kuglicama. I dobra priča, pozitivna u svakom slučaju. Pisanicama ukrašen sisački javni prostor najbolji je poziv za još jedno subotnje druženje u srcu grada, uz uskrsni sajam i pregršt sadržaja.
U Kutini je sve spremno za daljnju energetsku obnovu gradske škole i vrteća. Nakon takve obnove osnovne škole Vladimira Vidrića u Njuče i ostale kutinske škole te vrtić Neven. Za te više milijunske radove potpisani su i ugovori. Moramo biti svjesni da smo mi evo prvi krenuli, da smo prvi koji potpisujemo ugovore sa našim izvođačima radova. Osnovna škola Banova Jaruga, vrijednost ovih danas ugovorenih poslova je 1,68 milijuna kuna, dječji vrtić Neven 1,66 milijuna kuna, osnovna škola Stjepan Kefelja 7,1 milijun kuna, bliže biti 7,2 milijuna kuna, osnovna škola Mate Lovrak zapadna zgrada 2,5 milijuna kuna, osnovna škola Mate Lovrak istočna zgrada 1 milijun kuna i to je ukupno sa PDV-om znači 14 milijuna kuna. Na to još idu troškovi nadzora i svi ostali troškovi. Gradonačelnik je dodao kako je sufinanciranje tih investicija od strane europskih fondova 7 milijuna kuna, dok će ih Ministarstvo regionalnog razvoja pomoći s 3 milijuna kuna. Vlastita sredstva grada u tim će investicijama iznositi 5 milijuna kuna. Ovi 5 milijuna kuna moramo reći da su, će biti sredstva kredita kojeg su se zadužile osnovne škole i dječji vrtići. Rate tih kredita otplaćivat će se od energetske uštede, znači koje će uslijediti kada napravimo poslove kroz energetske, jasno kroz manji utrošak energije. Vrlo skorim početkom radova zadovoljni su i ravnatelji ustanova koje će se obnavljati. Kao ravnatelj osnovne škole Stjepan Kefelja mogu samo reći konačno. Prošlo je evo gotovo 2 godine od pripreme projektne dokumentacije do potpisivanja ugovora o početku gradnje. Ja kao ravnatelj, učitelj i djeca nestrpljivo čekamo da vidimo našu školu u jednom novom svjetlu, temeljito obnovljenu. S obzirom da će se dio radova morati obavljati i za vrijeme trajanja nastave, svi su poručili kako će biti manjih prilagodbi, kako bi se i radovi i nastava mogli nesmetano odvijati. Sve treba biti gotovo u roku od 18 mjeseci. Vrijednost projekta Centra kreativne industrije je 12,3 milijuna kuna. Grad u Sisku je za izgradnju tog inkubatora kreativne industrije odobreno više od 9,2 milijuna kuna bespovratnih sredstava iz Europskog fonda za regionalni razvoj i to za prenamjenu prostora u centru grada u kojem su do sada svoje prostorije imale političke stranke. Sa ovime se od 2014. cifra sredstava povučenih iz EU fondova popela na 62 milijuna kuna. Trenutno su projekti u vrijednosti 57 milijuna kuna u tijeku. Drago mi je da je i resorno ministarstvo i SAFU prepoznao značaj centra kreativnih industrija za Hrvatsku, za Sisačko-moslavačku županiju, a nama je iznimno važno za Sisak. Postoji određeni kapaciteti koji već rade na području kreativnih industrija. Želimo takve kapacitete unaprijediti, želimo kroz opremanje 12 modula za startup poduzetnike sa područja kreativne industrije povećati broj takvih tvrtki i naravno zaposlenost na području grada Siska. Projektom se stavlja naglasak na razvoj kreativnog sektora kao pokretača cjelokupne ekonomije. To je jedan od brže rastućih sektora s potencijalom otvaranja novih radnih mjesta i stvaranja nove dodane vrijednosti. Velike sile koje razmišljaju i promišljaju u stvari Europu i sve europske zemlje koje su se friško priključile u Europsku uniju vide Hrvatsku kao zemlju kreativnih kulturnih industrija. Dakle, Kina koja ima određene i vizije i potencijale, nas vidi kao moćnu kreativnu kulturnu zemlju i iznimno je važno u stvari početi promišljati to, razvijati, stvarati i njegovati potencijale koji jesu. Partneri u ovom projektu su Sisačko-moslavačka županija, Tehnička škola Sisak i Metalurški fakultet u Sisku. Kada se ovaj projekt završi, a predviđeni kraj je 2020. godine, svi koji će željeti biti poduzetnici i baviti se kreativnim industrijama, vrata Siska su im širom otvorena i imat će sve moguće pogodnosti i optimalne uvjete da se time bave. Vjerujem da se mnogo gradova u Hrvatskoj bi se željelo sa time podičiti, ali evo, mi ćemo moći, zahvaljujući sredstvima Europske unije. Kroz projekt će biti obnovljeno 950 četvornih metara objekta, u kojem je predviđeno uređenje 12 funkcionalno prostornih jedinica za smještaj startup poduzetnika, 3 laboratorija za multimedijalnu produkciju te 1 co-working prostor. Na području općine Veliki Grđevac nalazi se nešto više od 1400 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta koje bi uskoro trebalo u zakup.
Poljoprivrednici se tome vesele, no kako je uobičajeno, problema ima na pretek. To je zemljište naime razbacano na 7 katastarskih općina i 3000 čestica, a imovinsko-pravni odnosi uglavnom su neuređeni. Što znači da je država u vremenu koje je prošlo već trebala urediti znači, svoje zemljište. Radi se o državnom poljoprivrednom zemljištu. On je to još uvijek nije napravljeno, odnosno nije ni katastar, ni gruntovnica u tom dijelu skoro ništa odradili. Mi smo izmjerili jedan dio zemljišta još prije nekih 10 godina. Državno odvjetništvo je trebalo imovinsko pravno to uređivati. Ono to kao uređuje, međutim, tempom kojim to uređuje, treba će negdje oko 100 godina da se to uredi. Prema riječima načelnika Dautanca, dobili su natrag zemljište koje su imali, no u vjerojatno lošijem stanju. Jer se nisu produživali ugovori koji su izašli i gdje nismo mogli i agencije nisu produživale te ugovore. Znači, mi smo sada dobili zapravo samo odluku vlade i zakon o poljoprivrednom zemljištu i to je sve što smo mi dobili. Općina sada u roku od 3 mjeseca mora napraviti novi program raspolaganja poljoprivrednim zemljištem te ga poslati na usvajanje u Ministarstvo poljoprivrede. Tada program ide državnom odvjetništvu te se vraća natrag u općinu Veliki Grđevac. Jako teško će to biti samo sa snagama znači, koje ima općina urediti. Ali evo, nadamo se da će država ići u istu priču, da se što prije uredi državno poljoprivredno zemljište i da se daje na raspolaganje ljudima koji tu zemlju trebaju. A ljudi, poljoprivrednici kod nas trebaju tu zemlju. Poljoprivrednici sada mogu samo čekati na raspisivanje natječaja za zakup državnog poljoprivrednog zemljišta, a to se, sudeći prema riječima načelnika Dautanca, može očekivati tek na jesen. Sportsko-rekreacijski centar Kukavica nedaleko Velikog Grđevca domaćin je dvodnevnog okruglog stola Zapadna Slavonija u Domovinskom ratu 1991. godine. Na jednom su mjestu tako okupljeni voditelji kriznih štabova, zapovjednici ratnih postrojbi i znanstvenici koji će u sklopu brojnih panel rasprava iznijeti svoje viđenje 1991. godine, oslobađanja vojarni i oslobodilačkih operacija. Želimo dati onaj zadnji pečet na ukupnosti Domovinskog rata koji se tiče ovog područja. Naše htjenje je naravno da se napravi i medalja Zapadna Slavonija koja će obuhvaćati ove 3 operacije. Želimo naravno napraviti i iskorak da ona kroz to utvrdimo i sve ono što se dešavalo u to vrijeme, da utvrdimo i datum u kojem će se obilježavati ukupna akcija. Svi mi govorimo o jednoj maslenici na Medačkom džepu, o Bljesku, o Oluji, ali o ovom se najmanje govorilo. A u stvari, da nije bilo ovih akcija, ne bi bilo ničega. Da nije bilo ovoga što je počelo ovdje, što se događalo ovdje i da se nije uspješno napravilo onako kako je bilo, ne bi bilo ni Bljeska, ni Oluje, vjerujte mi. To je ono što je najbitnije za 91. godinu. I moram vam reći da je baš Bjelovar, odnosno ovaj dio Slavonije, 91. bio izuzetno aktivan u smislu blokade vojarni koje su se nalazile na ovom prostoru. Ovdje je bitan čovjek, nismo bitni mi, bitni su ljudi koji su ratovali i puno godina je prošlo pa su ti ljudi zaboravljeni. Prema tome mi se moramo spomenuti tih ljudi, spomenuti se ljudi koji su poginuli na ovom području i spomenuti se njihovi obitelji kojima je najteže. Na znanstvenoj osnovi izlaganja sudionika okruglog stola Zapadna Slavonija u Domovinskom ratu 1991. godine objavit će se zbornik koji će biti dostupan javnosti i polaznicima Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman. Kao što je najavljeno, počela je obnova Čazmanskih ulica. Prva je na red došla ulica Milana Novačića, u kojoj će se zamijeniti postojeća komunalna infrastruktura, a napravit će se i novi rubnjaci i nogostup. Radovi će se u toj ulici financirati po ustaljenoj praksi dobre suradnje grada Čazme i Hrvatskih cesta. Grad iz proračuna financira izradu projektne dokumentacije, a Hrvatske ceste obnovu. Kako poručuju iz grada Čazme, za ovu godinu u planu je i potpuna obnova ulice Alojza Volinca, a ako se na vrijeme dobije građevinska dozvola, počeće i uređenje ulice Svetog Andrije.
Mještani općine Berek morat će početi razvrstavati svoj kućni otpad, komunalni otpad, plastiku i papir. Odluka će se početi primjenjivati najkasnije do listopada ove godine, a treba reći kako su za sve one koji se ogluše na odluku propisane kazne. Prema pojašnjenju objavljenom na web stranicama općine Berek, ako se utvrdi da netko nije razvrstao otpad, na teren će izaći ovlaštena osoba, utvrditi stanje te osobu prvi put upozoriti, ako sljedećeg prekršaja kazniti. Broj odvoza otpada još nije točno utvrđen, a kada se krene s primjenom ove odluke, broj će se prilagoditi potrebama građana. Govoreći o cijeni, načelnik općine Berek Mato Tonković je rekao kako bi oni koji imaju malo otpada trebali plaćati manje. U grad Bjelovar pristiglo je gotovo 140 molbi za zapošljavanje u projektu Kotač promjene, koji se provodi u sklopu Zaželi programa zapošljavanja žena. Nakon obavljenih razgovora s kandidatkinjama izabrano je njih 77, većinom dugotrajno nezaposlenih žena starijih od 50 godina. Nije neka velika plaća, upravo zbog toga bili smo malo više skeptični, međutim evo, doista očito postoji žena koje doista žele raditi, koje žele pomoći, koje se žele nešto nakon dugo vremena što nisu radile, da ipak nešto pokušaju zaraditi. Projekt će trajati 2 godine, a novozaposlene žene brinuće o 300-tinjak većinom starijih i nepokretnih osoba. Osim sudjelovanja u projektu, dio žena krenut će na stručno osposobljavanje za samostalnog knjigovođu ili pomoćnu kuharicu. Mi u Bjelovaru stalno insistiramo na otvaranju novih radnih mjesta, a kažu stručnjaci da nema radne snage. Dakle, mi ne želimo sad ove žene samo da se zaposle i da sljedećih 2,5 godine provedu primajući nekakvu vrstu, rekao bih, pomoći, već doista želimo u tom završnom dijelu projekta Zaželi da ih osposobimo da budu spremne i za neka nova radna mjesta u nekim novim firmama i da se doista gospodarstvo zaživi onako kako smo to htjeli i da poduzetnici ne mogu reći nema radne snage u gradu Bjelovaru. Priliku za zapošljavanje žene će dobiti i nakon što se obistine najavljene poduzetničke investicije na području Bjelovara. Sve to znači neka nova zapošljavanja i naravno da ćemo mi još jaču komunikaciju sa poduzetnicima ostvariti kako bismo doista prepoznali koje su to njihove potrebe, a i da onda kroz te potrebe možemo reagirati na vrijeme i da možemo preko svog i pučkog otvorenog učilišta i nekih drugih programa da možemo ga prekvalificirati ljude da doista lako mogu naći posao. Inače, za provođenje projekta Kotač promjene, grad Bjelovar dobio je putem trajnog poziva za dodjelu bespovratnih sredstava za Zaželi program zapošljavanja žena gotovo 10 milijuna kuna. Najveći kršćanski blagdan Uskrs mnogi će stanovnici Lijepe naše, nažalost, provesti skromno. Izdvojiti dodatna sredstva za bogatiji blagdanski stol nemoguća je misija, posebice korisnicima bjelovarske pučke kuhinje. Iz dana u dan sve ih je više, a pučka kuhinja limitirana je na 60 korisnika. Nažalost, evo 62 je korisnika, pogotovo sada je dosta čak obitelji ove što imaju više djece, peteročlana recimo obitelj, je isto završila eto splet okolnosti svojih privatnih i zdravstvenih, oni dosta u zdravstvenim problemima su. Imamo upita, ali uglavnom evo rješavamo ako ne možemo im omogućiti kuhani obrok, pošto ne možemo više od 60, uvijek im nešto damo da si mogu malo nešto doma prirediti sami. Osobama u potrebi pomogli su i članovi Franjevačke mladeži, koje su proteklih dana podijelili 200-tinjak paketa. Moje jedno osobno iskustvo je to da nisam bila uopće svjesna koliko ljudi koristi naš župni Caritas i koliko zapravo ljudi postoji u potrebi. Sam susret s njima je ono što nam zapravo može otvoriti oči, ne samo nama mladima, već onima i starijima, ali nama mladima da nam može dati lekciju za život, da znamo se, da možemo uvijek brinuti o onima koji su u potrebi. Za osobe u potrebi ovog se Uskrsa pobrinuo grad Bjelovar, čiji su čelnici već tradicionalno posjetili pučku kuhinju i darivali poklon pakete. Mi imamo stvarno dobru suradnju sa pučkom kuhinjom. Napravili smo jedan novi projekt, dakle, gdje oni nabavljaju hranu, namirnice, dakle, iz našeg asortimana bjelovarskog doručka. Grad Bjelovar je na konto toga, dakle, podignuo još dodatno u svom proračunu za 2018. godinu iznos od 50.000 kuna dodatno za nabavku upravo najosnovnih potrebnih namirnica za pomoć pučkoj kuhinji. Oni će to sustavno sami namjenski trošiti. Uz pučku kuhinju, čelnici grada posjetili su i Bjelovarsku udrugu Osit, koja se brine za osobe s intelektualnim poteškoćama, te članovima udruge poklonili košaru s didaktičkom opremom i slatkišima.
Na javni poziv Ministarstva znanosti i obrazovanja za izvođenje eksperimentalnog programa Škola za život javila se i osnovna škola Matije Gupca iz Gornje Stubice. Pa prije na taj javni poziv uopće nije bila upitna. Znači, svi smo svjesni da promjene nekakve je trebalo biti, da stvari u osnovnoj školi, školstvo ne funkcioniraju dobro i jednostavno bili smo motivirani, mi i učitelji, naročito roditelji, da se krene u tu prijavu. Za prijavu su bile potrebne razne suglasnosti koje je škola dobila bez ikakvih problema. Suglasnosti smo dobili, podršku od osnivača, od učiteljskog vijeća nakon rasprave. Svi učitelji su svjesni da se moramo mijenjati i evo ovo što su nas uključili u taj eksperimentalni program je velika čast za školu, za mjesto i općinu Gornja Stubica i za županiju naravno. Ovaj eksperimentalni program bi trebao ispuniti dosta očekivanja i donijeti nužnih promjena u obrazovanje. Ovo što radimo, još malo poboljšati, usavršiti. Naprimjer, imamo, škola ima dva voćnjaka, jabuka, imamo vrt svoj gdje učenici aktivno rade i uključeni su od orezivanja voćaka pa do izrade čipsa od jabuka. Naprimjer, što nam je sad najveći proizvod, najbolji. Ili ocat, ili znači, proizvode sapun, čajeve, džemove. Znači, sve su to stvari gdje se razvija poduzetništvo. U svim tim programima koje provodi osnovna škola Matije Gupca je i velika podrška lokalne samouprave. Ovim putem zahvaljujem općinskom načelniku Jasminu Krizmaniću i cjelokupnom vodstvu općine što nas podržava, naš rad svakodnevan, sve naše izvannastavne aktivnosti i što ih financiraju. Činjenica je da ako osnovno školstvo nema podršku prije svega roditelja te ostalih institucija, promjene koje su u obrazovanju nužne je nemoguće provesti. U osnovnoj školi Matije Gupca u Gornjoj Stubici ta podrška ne nedostaje, što je i rezultiralo ovim uspjehom. Službeni podaci Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje govore da je u posljednje 4 godine najviše osoba zaposleno u Krapinsko-zagorskoj županiji, što je najveći rast zapošljavanja u Republici Hrvatskoj. To je znači sa 32.839 prijavljenih u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje sa 1.1.2014. godine, mi smo 31.12.2017. završili sa 36.744 zaposlena. Znači da smo u te 4 godine je 3.905 ljudi registrirano novo u evidenciji Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Krapinsko-zagorska županija je među prvim županijama u Hrvatskoj izišla iz krize još 2013. godine. Sada to i potvrđuju ti rezultati da smo u kontinuitetu gospodarski rasli, s time da smo najveći rast imali 2015. godine kad je otvoreno 1225 novih radnih mjesta, odnosno ljudi evidentirano na evidenciji Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. 2014. je to bilo 1153 i onda imamo lagani pad 2016. 861, a 2017. 666 evidentiranih. Podaci Hrvatskog zavoda za zapošljavanje su također pozitivni. Moramo reći da prema podacima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje prosječna nezaposlenost je padala najviše u Krapinsko-zagorskoj županiji u 2017. godini, to je bilo 28,6%. Još jedan pokazatelj koji govori o uspješnom vođenju Krapinsko-zagorske županije je i taj da je u 2016. izdano 18 građevinskih dozvola za gospodarske subjekte, a u 2017. su izdane 23 takve dozvole, što govori o kontinuitetu rasta i razvoja gospodarstva. U Krapinsko-zagorskoj županiji se nakon ove zime otvorilo 77 novih klizišta, te ih je sada ukupno 300 na području županije. Ono što je posebno zabrinjavajuće da imamo dosta stambenih objekata koje su ugroženi i da bi se sanaciju tih klizišta, ako se ne varam, bilo potrebno osigurati negdje oko 20 milijuna kuna, a tamo gdje su gospodarski objekti ugroženi još negdje dodatnih 15 milijuna kuna, a ostali novac znači za lokalne i nerazvrstane ceste.
Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja raspisalo natječaj na koje su se mogle javiti jedinice lokalne samouprave kako bi riješile probleme s klizištima. Ukupna vrijednost tog natječaja je bilo 10 milijuna kuna, a samo zahtjeva sa područja Krapinsko-zagorske županije je došlo skoro 15 milijuna kuna. Znači, ta mjera sigurno nije ona koja će donijeti sveobuhvatno rješenje, ali je dobar početak. Ono što očekujemo da Hrvatske vode, sukladno proračunu u kojem imaju namjenska sredstva za klizišta, da konačno predstave modeli, da oni raspišeju natječaj i da se mogu naše jedinice lokalne samouprave javiti na njega. U Krapinsko-zagorskoj županiji očekuju da se Vlada Republike Hrvatske aktivno uključuje ovaj problem, jer su klizišta također elementarna nepogoda kao i poplave i požari. Očekujem da Vlada Republike Hrvatske iz rezerve osigura dodatna sredstva kako bi mi mogli napraviti sanaciju klizišta i barem dovesti one najkritičnije stvari u fer stanje, jer nije realno za očekivati da možemo odjedanput dobiti sav novac i da riješimo sva klizišta. Mi smo tu vrlo razumni. Kako bi se potaknulo Vladu Republike Hrvatske da izvrši potrebne radnje, održan je sastanak svih gradonačelnika i načelnika općina te župana na kojem je donesena odluka da Krapinsko-zagorska županija uputi zajednički zahtjev prema Vladi da osigura potrebna financijska sredstva za rješavanje ovog problema. Upravo manifestacije poput Samoborske salamijade te zaljubljenici u Samobor, kao što su članovi udruge Zlatna šajba koja se već 31 godinu trudi prenijeti važnost očuvanja gastronomske tradicije ovog kraja. Puno govore o tome koliko se u Samoboru još uvijek drži do tradicije i običaja. Iako ova godina baš i nije bila naklonjena salamerima zbog ne tako idealnih vremenskih uvjeta, natjecatelji su ipak pokazali pravo umijeće u proizvodnji salama. Natjecatelji kod nas su stvarno bili veliki majstori. Ja bih rekao, ove godine su se pokazali kao vele majstori, jer u ovakvim prigodama, ako naprave dobru salamu, onda su stvarno majstori. Zanimljivost ovogodišnje salamijade svakako su djed i unuk, Tomo i Marko Naglić, kojima su pripale velike zlatne šajbe. Starijem članu obitelji Naglić ovo je druga za redom pobjeda u kategoriji domaći uzgajivači svinja, dok je mlado Marko ovo prva titula najboljeg i to u kategoriji domaći proizvođači. Mi vam tradiciju držimo ono staru, kad se ne znam hranilo, tako mi ako hoćete eko proizvod, da bude bez jekega dodatka i to prirodno, onda hranimo domaću. Domaći svoj kukuruz uzgajamo, krumpir. Kad čovjek voli raditi neke to, nije naravno teško. Deda je prenosio na njegovog sina i tata sad na mene. Djed Tomo jako je ponosan na svog unuka i na to što se tradicija proizvodnje salame prenosi generacijama u obitelji Naglić. To mi više vrijedi nek da, mislim, ono, da neke novci, taj, onaj užitak sa ljudima i to, kad ljudi čestitaju, razmišljaju to me, jako lijepi dođu. Samoborsku salamijadu nije propustio zagrebački gradonačelnik, koji je uživao u gastrospecijalitetima, ali i u pjesmi i plesu. Osim što već tradicionalno podržava ovu manifestaciju, kući nije otišao praznih ruku, već sa zlatnom, dvije srebrne i jednom brončanom šajbom. Ovo je 31. po redu, besprijekorna organizacija, prekrasni natjecatelji, ljudi, tradicija. Lijepo je. Ja sam postao Samoborec kad sam prije 15 godina dobio prvu zlatu šajbu. I od tada svake godine po jedna ili dvije. Samoborska salamijada postala je zadnjih nekoliko godina zaista velika manifestacija koja je nadrasla prvotnu ideju, a u međuvremenu postala je međunarodni hit jer je i ove godine sudjelovao velik broj izlagača iz 10 različitih zemalja. Školske zadruge i ove su godine sudjelovale u izradi ukrasnih i uporabnih predmeta u povodu blagdana Uskrsa. Prikazani su rasni ukrasi poput ukrasnih pisanica, kokica, keramičkih zečeva, a sve su to radili vrijedni učenici zajedno sa svojim voditeljima zadruge. Predstavili veselje blagdana Uskrsa, to su prigodni pokloni, prigodni ukrasi koje svaka obitelj želi imati u svom domu. Simbol, najjači simbol Uskrsa, pisanice koje su izradile učenice, članice likovne grupe. Zapravo je to kreativna radionica koju ja vodim. Izložili smo malo i
ukrase od keramike. Učenice, ujedno i članice zadruge, uložile su puno vremena i truda kako bi pokazale svoje radove. Te napominju kako jedva čekaju sljedeću radionicu. Radili smo kokice od materijala svakakvih i predstavljamo našu školu i vrijeme Uskrsa, veselja i radosti. Ja sam iz grupe Iglice. Mi smo tamo radili kokice od različitog materijala. Šivali smo na mašinu, pa nama je profesorica Kukora u biti pokazala kako šivati na mašinu. I onda smo mi to pokušali šivati, pa nam je dobro išlo. Nam je rekla da ćemo sljedeći puta šivati torbice, pa smo šivali torbice i onda smo sad došli na kokice, zato što je Uskrs. Ovu već tradicionalnu prodaju učeničkih zadruga nije propustio župan Zagrebačke županije, koji je obišao učeničke radove i pronašao nešto za sebe. Učeničke zadruge, njihovi vrijedni sudionici sa svojim radovima su u Zagrebačkoj županiji povodom Uskrsa. Danas je prisutno 13 učeničkih zadruga, ukupno u Zagrebačkoj županiji je registrirano 33, aktivno radi 30, a to je preko 2800 učenika uključenih u učeničke zadruge. Prije svega mislim da je ovo jedna tradicija koju nastavljamo iz godine u godinu, a to znači da rad učeničkih zadruga i pomažemo financijski, tako da smo u zadnjih 4-5 godina preko 500.000 kuna izdvojili za rad učeničkih zadruga. Mali zadrugari pokazali su svoje likovno umijeće u raznim radovima i predmetima, koje će krasniti uskršni stol pojedinih obitelji. Krenuli su konkretni radovi na lokaciji na kojoj će biti novi dječji vrtić u Križu. Podsjetimo, on će se nalaziti na križanju Čoporove i Badalićeve ulice, a prostirat će se na nešto više od 1300 kvadrata. 7 odgojnih skupina za ukupno 150 djece, projekat vrijedan sa PDV-om 8,8 milijuna kuna. Nešto malo se jasno dužilo zbog vremenskih prilika, ali nikad nije kasno, u svakom slučaju gradnja ide prema terminskom planu i nitko sretni od mene. Novi vrtić u Križu bit će modularni, budući se općina odredila da na taj projekt neće utrošiti više od 10 milijuna kuna. Svoje vrijeme smo imali opciju da idemo u čvrstu gradnju, čak smo napravili projekat, međutim ja sam odustao od tog projekta. Ako smo predvidili do 10 milijuna maksimalno kuna za izgradnju jednog ovakvog objekta, onda ja kao načelnik ne želim preuzeti obvezu da on bude 13, 14 pa i više. Treba reći kako tvrtka koja gradi novi Kriški vrtić ima iskustva s izgradnjom modularnih objekata. Mi za sebe imamo nekoliko sličnih projekata. Zadnji završeni projekt je vrtić isto u općini Radoboj. Radi se o modularnoj gradnji, što znači da se prefabricirani elementi, odnosno čelični moduli koji se dovršavaju do jednog visokog stupnja završenosti u samoj tvornici i dovoze se, transportiraju se na samu lokaciju i slažu se nešto slično poput Lego kockica. Ti moduli će se postavljati na ovim temeljima, trakastima i nakon toga slijedi uređivanje okoliša. Prema terminskom planu rok za izgradnju je 6 mjeseci. Neću predicirati unaprijed, ali možemo reći da se cilja nekakav okvirni rok 8 do 9 mjeseci. To bi značilo kako bi u novoj pedagoškoj godini mališani iz Križa mogli početi pohađati novi vrtić na zadovoljstvo svih. Šuma Žutica dio je Europske ekološke mreže i druga najveća nizinska poplavna šuma, ujedno i retencija koja od poplava štiti gradove Zagreb i Sisak i brojna druga mjesta. O važnosti tog ekološkog sustava govori dokumentarni film Čudesna šuma Žutica između dvije poplave, sufinanciran sredstvima Zagrebačke županije i Ivanić grada. Kroz snimanje ovoga filma i cijele ove priče na neki način pomažemo ekologiju, pomažemo nekakva saznanja o prirodnim vrijednostima našega kraja. A naravno da se nadamo da će se iz svega toga stvoriti jedna dobra turistička priča i priča koja će i pozicionirati grad Ivanić grad kao jedan grad koji ima specifičnu močvarnu šumu koja je prelijepa, a kroz ovaj film će se i građani i ljudi moći upoznati sa tom šumom.
Film prati šumu kroz 4-godišnja doba, a autor filma Zoran Ožecki je čak 4 godine snimao sve kadrove kako bi prikazao manje poznate zanimljivosti i prirodne ljepote. Ideja je potekla od moje zapravo impresije, moje zaljubljenosti u šumu i želje da kao fotograf, kao videograf te neke nepoznate detalje o šumi približim širem gledateljstvu. Svi znamo da u šumi postoji zec, lisica i tako dalje. Međutim, ja sam htio jedan nepoznati svijet onih malih ranjivih skupina, uključujući vodozemce i mazove, kukce i neke vrste ptica i biljnih vrsta, približiti ljudima. I ja vjerujem da više od pola vrsta koje su prikazane u ovom dokumentarnom filmu, u filmu do sad neki ljudi će možda po prvi put vidjeti. Šuma Žutica prirodna je vrijednost velike biološke raznolikosti koja još jednom pokazuje da Zagrebačku županiju s pravom zovemo zelenim prstenom grada Zagreba. Na razini Republike Hrvatske to je druga šuma po veličini, nizinska poplavna šuma, prirodna je retencija što je izuzetno važno, velika je biološka raznolikost, a i sa svake godine sa istraživanjima otkrijemo nešto novo. Šuma Žutica močvarna je šuma koja je dio nacionalne ekološke mreže, odnosno europske ekološke mreže, a dokumentarnim filmom šira javnost i turisti dodatno će se upoznati s njenim ljepotama i bioraznolikosti. Uz premijeru filma otvorena je i popratna izložba fotografija s temom Šume Žutice. U Hrvatskoj je već nekoliko godina jedna od glavnih tema kurikularna reforma obrazovanja na kojoj se lome mnoga koplja. U srednjoj školi Ban Josip Jelačić u Zaprešiću i bez te reforme uvode inovativne metode u obrazovanje. Naša škola je prošle godine dobila odobren prvi Erasmus Plus projekt, ključna aktivnost 1, nastava 21. stoljeća, u kojoj smo naglasak stavili na inovativne metode i digitalne alate u nastavi. Mi jesmo zaista proputovali po Europi sva što je naučili, danas to pokušavamo što više inkomponirati u svoj svakidašnji rad. Učenici nisu baš s oduševljenjem prihvatili te nove mogućnosti, ali nakon početnog manjka interesa na kraju su napravili sjajan filmić iz povijesti. Na prvi spomen jest bilo malo kako ćemo mi to, možda nećemo znati, međutim uz ohrabrivanje i podršku oni su to napravili odlično. Čini mi se da je to jedan od načina kako mi možemo ove digitalne metode koje njima jesu prirođene, s kojima oni odrastaju i provode s njima puno vremena, zapravo mi možemo krenuti u svoju korist, ne da oni koriste te digitalne metode kao konzumenti, nego kao kreatori. I oni su to upravo ovdje sad i pokazali. Prvo predstavljanje filma javnosti održano je u gradskoj knjižnici u Zaprešiću gdje su učenici odgovarali na pitanja o svojem radu na tom filmu. Film je nastao zbog da bismo obilježili događaj, odnosno 100 godina od završetka Prvog svjetskog rata i zapravo je sastavljen od kratkih učeničkih video uradaka koji se tiču tema Velikog rata, no ne samo onih koji se tiču ratovanja, nego cilj nam je bio prikazati cjelokupnu društvenu sliku onoga doba. Ovaj filmski uradak nastao je nakon što su profesori uvidjeli da se učenike najbolje može privući da usvajaju nova znanja preko digitalne tehnologije. Puno novih aplikacija smo koristili, poboljšala se i naša međusobna suradnja, ali i suradnja s drugim narodima, s drugim državama, s drugim školama. Kako bi ovaj filmski uradak podigli na jednu novu razinu, učenici su ga preveli na engleski jezik te time omogućili njegovo gledanje i u drugim zemljama. Zagrebačka županija ove godine za potrebe financiranja rada hitne medicine u gradovima Ivanićgradu i Svetom Ivanu Zelini osigurala 1.200.000 kuna proračunskih sredstava. Županija s istim iznosom sufinancira i rad 8 punktova posebnog dežurstva u neradne dane te blagdane u sklopu Doma zdravlja, a župan Stjepan Kožić takvo ulaganje u zdravstvenu skrb objašnjava potrebom rasterećivanja pritiska na hitnu medicinsku službu. Pravodobna hitna medicinska pomoć u najvećem broju slučajeva spašava život, a budući da na svom području nemamo županijsku bolnicu, a istovremeno imamo specifičan geografski položaj, i ove ćemo godine financirati timove u Ivanićgradu i Svetom Ivanu Zelini, kazao je Kožić. 2016. godine promjenom mreže hitne medicine Zagrebačka županija dobila je dodatnih 15 T1 timova, a gradovi Ivanićgrad i Sveti Ivan Zelina, u kojima je bilo ustrojeno dežurstvo, dobili su status ispostava Zavoda
za hitnu medicinu Zagrebačke županije.